dobrodošli u Financijske novosti. Pogledajmo kako se danas trgovalo na domaćim berzama. Raiffeisen banka je svoju ponudu obogatila novim proizvodom, Raiffeisen klub paketom za mlade. Raiffeisen klub paket namijenjen mladim osobama starosti između 15 i 26 godina koji žele financijsku nezavisnost i samostalnost. Paket je besplatan i kreiran u želji da se mladima koji se školuju, studiraju ili nisu zaposleni, ponudi kreativno i savremeno rješenje koje će im pomoći na put ka ostvarenju njihovog cilja. Korisnici Raiffeisen klub paketa postaju članovi Raiffeisen kluba, u okviru kojeg ih očekuju iznenađenja i brojne posebne pogodnosti. Proizvodi i usluge u okviru Raiffeisen klub paketa odabrani su sa posebnom pažnjom, kako bi klijentima bili interesantni i korisni. U okviru paketa sadržani su Maestro debitna kartica, Raiffeisen mobilno bankarstvo, tekući račun, Raiffeisen direkt SMS, trajni nalog te mjesečni izvod po tekućem računu putem e-maila ili infoterminala. Raiffeisen klub paket je besplatan do zasnivanja radnog odnosa ili navršene 26. godine života. Raiffeisen banka. Najbolji su sa nama.